Dobro večer, dragi ljudi. Moje ime je Elvira. Ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaksu i danas ću govoriti o odnosu prema novcu. Već smo imali nekoliko webinara na temu blokade prema novcu, odnosno kakav je naš stav, na koji način mi sami sebi smanjujemo mogućnost da zarađujemo onoliko koliko zaslužujemo. I naravno svaka osoba i svaka obitelj ima neke svoje predrasude prema novcu, odnosno ima neke svoje blokade i uvjerenja koja ne pomažu u životu da bismo došli do kvalitetnih rješenja. Ono što sam zanimljivo pročitala u jednoj knjizi, radili su neko istraživanje, odnosno nekakva procjena je bila da negdje tamo 2030. godine 85% zanimanja koja će se tada raditi i obavljati danas uopće ne postoje. Dakle, mi nemamo pojma što će biti za 10 godina i uopće ne znamo na koji način ćemo zarađivati. Barem svi mi koji se trenutno bavimo nekim poslom i do tih godina još nećete otići u mirovinu. Makar i s tim mirovinama ne znamo do kada ćemo raditi, koji će biti radni vijek. Dakle, pred nama je jedan dug put zarađivanja, dug put razmišljanja o novcu i dug put kreiranja kvalitetnog odnosa prema novcu. Neki uopće ne vole uopće govoriti o tome. Dakle, neki će ljudi izbjegavati svaki razgovor o novcu, neki će biti ravnodušni prema tome. Dakle, reći će novac uopće nije bitan u životu, ne želim o tome razgovarati. Neki će bježati od toga jer će misliti da je to izvor svih mogućih poteškoća i svih mogućih komplikacija koje možete imati u životu i u međuljudskim odnosima. Dakle, mi različito reagiramo na novac, neki ga jako vole, neki ga vole, ali ga se isto tako brzo žele riješiti, u smislu kada god nešto zarade, onda nekako brzo žele to i potrošiti, odnosno rastrošni su i slično. Dakle, svatko od nas ima neku svoju privatnu vezu s novcem. Bilo bi jako dobro i korisno da novac volite u onom pozitivnom smislu, odnosno da vam on ne određuje život, ali da se rado s njim družite. E, upravo to je najteže postići, a to je ta ležernost u odnosu s novcem. Sad, oni koji će imati neke komplikacije s novcem ili koji su već imali, oni uopće ne vole ovu temu i znam da na ovakve sadržaje ne reagiraju baš najljepše, a oni koji su na putu osobnog razvoja itekako znaju koliko je bitna naša odluka da ćemo se prema novcu početi odnositi drugačije, bez obzira na to kako su se odnosili članovi vaše obitelji. Postoji neka teorija da smo mi sve te navike vezano za novac i naš stav o novcu naslijedili još od baki i djedova. Odnosno, mi pojma nemamo kako su naše bake i djedovi funkcionirali, jer vrlo rijetko pitamo svoje starije kakav si ti imao odnos prema novcu, odnosno kako je novac tekao u tvom životu. Dakle, jednostavno se o tome ne razgovara, pa ako su vam bake i djedovi još živi, možda nije loša odluka da ih pitate kakav odnos su oni imali prema novcu, odnosno koliko su zarađivali, kad su ti novci nestajali, u kojim situacijama su nestajali, jer baš kroz te situacije, odnosno neprilike u kojima su se oni našli, vi vrlo jednostavno možete shvatiti kakav će biti vaš odnos prema novcu, jer su to upili vaši roditelji, a onda nakon toga vrlo vjerojatno i vi. Ljudi koji su sretni i koji imaju dovoljno novca u životu, oni u pravilu se prema njemu odnose kao najboljem prijatelju. Dakle, ne razmišljaju o njemu svakodnevno, nego znaju da koliko god trošili, da će novac još uvijek stizati u njihov život. I idealna situacija što se tiče novca je da vi imate jednu količinu novca negdje sa strane i da konstantno imate priljev, odnosno da imate jednu onako zonu sigurnosti, da se osjećate dobro jer novac stiže, a istovremeno imate nešto što bi moglo ono koristiti u slučaju da nešto zatreba što je izvanredno. Ljudi koji su, koji se dobro odnose prema novcu, u pravilu nekako ni svoje međuljudske odnose ne opterećuju time, a ljudi kojima je novac centar života, onda oni procjenjuju vrlo često druge ljude, analiziraju koliko su potrošili, analiziraju na koji način funkcioniraju, gledaju ko je što kupio, počevši od odjeće, nekakvih kućanskih uređaja, automobila i sl. Dakle, oni stalno važu koliko tko ima, koliko imaju oni. To je jedna jako loša navika uspoređivanja, zato što će vam se uvijek dogoditi u životu da netko ima više, a netko manje. I ako vi niste zadovoljni sa svojom količinom novca, onda ćete stalno pronalaziti
nove razloge za zabrinutost, odnosno pokušat ćete ili možda pratiti prijatelje koji su nešto bogatiji pa onda kupovati predmete, odnosno brendove koji možda nisu unutar vaše kupovne moći kako biste se dokazali, odnosno kako biste mogli sve to slijediti. Ima takvih situacija puno gdje ljudi možda i ne žele nešto previše potrošiti, a onda se nađu u situaciji s nekim prijateljima koji imaju više, onda troše puno više, ali kada dođe pitanje treba li trošiti više ili manje, oni će reći da je to njima skroz ok, a istovremeno osjećaju grč dok to troše, jer znaju da to nije njihov rang. Istovremeno, neki ljudi koji su u siromaštvu, odnosno koji nemaju dovoljno, oni stalno optužuju od države, političara, poslodavaca, roditelja, dakle koga god naiđu i sretnu, oni smatraju da su uzrok njihovih problema što se tiče novca, odnosno da je nekako to sve loše raspoređeno u svijetu i da oni nisu imali sreće u svemu tome, to jest da ih je netko zakinuo, odnosno da netko se prema njima vezano za novac nije ponašao kako treba. A to je bilo ili da je neko nešto bio dužan prema njima pa nije učinio, ili da možda nisu dovoljno plaćeni, a previše su se trudili. Uglavnom, imat će čak i dojam da netko u obitelji koji ima više novca mora njima dati zato što oni imaju manje, dakle može biti i ta situacija. Dakle, imate ljude koji jednostavno misle da ako oni nemaju, a neko pored njih ima, da je taj dužan njima dati, dakle imaju konstantno očekivanja da netko njih u nekoj situaciji pomogne ili spasi ili im posudi novac i slično. Uglavnom, to je sve nešto onako vrlo komplicirano. Bilo bi dobro da malo analizirate roditelje i svoje bake i djedove i da vidite kakav su oni odnos imali prema novcu, jako dobro ćete znati kakva je onda vaša situacija. Ono što neki ljudi rade kada je riječ o novcu i kada je riječ o obiteljima, to je poliranje slike. Dakle, jednostavno, kada god netko pita kakva su oni obitelj, oni će reći da su sretna obitelj. Dakle, to je ono kao mi smo predivni, prekrasni na fotografijama i kada netko pita, a istovremeno nismo baš predivni i prekrasni u situacijama kada smo sami i kada možemo se ponašati onako kako hoćemo i kad nas nitko ne gleda. Uopće nije bitno kakvi ste kad vas netko gleda, iako je mnogima to puno bitnije nego ono kako su kada nitko ne gleda. Bilo bi dobro da mi imamo kvalitetne odnose kad vam uopće nije potrebno dokazati drugima da ste vi nešto posebno sretna obitelj. Ono što mnogi ljudi kada govorimo o novcu misle lako je nekome drugome, pa će onda reći lako je tebi, ti si imala sreću. Ja se sjećam, jedna moja kolegica iz srednje škole konstantno mi je govorila lako je tebi, ti si imala sreću, jer sam ja u jednom trenutku još kao, zapravo da, između srednje škole i fakulteta radila u jednom butiku kratko, mislim nekako 2 mjeseca preko ljeta, i ona meni rekla: eto, ti si imala sreće, radila si u butiku, a ja sam radila na puno ružnije mjesto. Ona je preko ljeta radila u nekoj pečenjarnici gdje je bilo jako vruće i gdje je ona morala izdržati sve te mirise i slično, da je rekla: ti opet imaš više sreće nego ja. Dakle, neki ljudi, što god se nekome dogodi, ako je lijepo, oni osjećaju neku vrstu pritiska, odnosno neku vrstu zamjeranja, jer uspoređuju svoju situaciju u odnosu na nečiju tuđu. Dakle, mi prvi svega moramo prihvatiti svoju situaciju u kojoj se nalazimo, jer nijedan pomak, niti jedan kvalitetan napredak ne može se ostvariti ako mi ne prihvatimo situaciju u kojoj smo se našli. Dakle, lako je drugima jedan pogrešan stav gdje mi uopće ne znamo kako je nekoj drugoj osobi. I ja se slažem, možda je stvarno ljepše raditi u butiku nego u pečenjarnici preko ljeta, ali opet s druge strane svatko ima svoju priču i svatko ima svoj put. Recimo, ja kad bi išla to analizirati u tom kontekstu koji je ona analizirala, ja bih rekla da sam se ja uvijek više trudila nego ona, odnosno uvijek sam bila osoba koja je puno više uložila nego što je ulagala ona, konkretno i u školovanje i u nekakav trud u odnosu s drugima i slično. Dakle, svatko misli da je nekom drugom lakše samo zato što ne poznajemo dobro nečiju situaciju i moguće da nam izgleda da je netko drugi bolje prošao. Taj loš odnos prema novcu je vrlo čest. Vi dobro promislite i vidite kakva je situacija kod vas, kako ćete znati ili imate loš odnos prema novcu, pa tako što ćete vidjeti ili ga imate dovoljno. Ako ste vi sad u ovom trenutku zadovoljni s količinom novca s kojom baratate, onda vrlo vjerojatno imate dobar odnos prema novcu. Ako vam nemate česte uspone i padove u smislu oscilacija, pa sada imate, sada nemate,
onda vrlo vjerojatno imate dobar odnos prema novcu, ali ukoliko oscilirate pa zaradite i odmah brzo potrošite ili nikada nemate dovoljno za sve ono što vam je potrebno, onda je vrlo vjerojatno vaš odnos prema novcu pogrešan. Naravno, mi neke stvari stječemo još u djetinjstvu. Ja ću vam ispričati jedan svoj slučaj koji je mene kao dijete jako uzrujao i gdje sam ja zaključila nešto o ljudima. Naravno, to što su roditelji napravili, oni su to napravili iz neke svoje pozicije gdje su oni misle da imaju apsolutno pravo na to. Njima je to bilo normalno i nisu uopće shvaćali kakve posljedice, odnosno kakvo razmišljanje ću ja imati o tog događaju koji su oni učinili. Ono što je isto tako bitno, vi niste odgovorni i niste vi krivi i nije vaša pogreška ako su vas loše učili o novcu, ali je vaša odgovornost ako vi taj odnos danas nećete promijeniti. Dakle, netko vas je nekako naučio, vi kao dijete niste mogli drugačije upiti nego od onoga što su vam servirali. Ali ako vi danas ne možete sami sa sobom se dogovoriti da imate drugačiji odnos, e onda je to naša odgovornost. Isto tako nemojte kriviti ni roditelje, vrede da to oprostite, zato što ni oni nisu znali bolje i drugačije, jer su to učili od svojih roditelja koji su također imali neke komplicirane odnose s novcem. Vi znate ta ratna vremena, prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, sve je to ostavilo traga na ljudima i na generacijama koje su bile u prošlosti i naravno do to doba neimaštine i siromaštva da je mnogima taj novac bio veliki problem u obitelji i naravno su tako i podučavali generacije, odnosno mlade ljude, svoju djecu i svoje unuke, nažalost. Ova priča o ladici je sljedeća. Dakle, ja sam kao dijete bila dosta štedljiva. Dakle, meni bi dali nekakav novac za rođendan ili neke druge blagdane, ja bi taj novac spremala i onda bi, recimo kad dođe neki blagdan, kupovala poklone članovima obitelji koji bi se tu našli i to je bilo nekakva moja navika. Ja ne znam zašto meni tada nije palo na pamet da ja kupim sama sebi nešto od svih tih novaca, neku igračku koja mi je možda bila stvarno super, nemam pojma, meni to nikad nije palo na pamet, ne znam zašto, ali možda nisam ni željela ništa posebno pa nisam našla razloga što da si kupim. Kasnije se to moje ponašanje nastavilo, pa sam ja kasnije i druge novce koje sam imala u odrasloj svojoj dobi voljela tako dati nekome pa kupiti nekakve poprilično skupe stvari ljudima oko sebe, članovima obitelji koji nažalost nisu baš uvijek vraćali istom mjerom, ali ja sam recimo imala takvu naviku čak i u partnerskim odnosima takve stvari raditi, što je vjerojatno ostala posljedica ta još iz djetinjstva. Ja sam te novce sebi skupljala u nekakvoj ladičici gdje su bili neki konci, tako da mi baš nije jasno ni zašto, ali pretpostavljam zato što je ta ladica bila dosta nisko u tom nekom elementu. Ja sam to sebi skupljala, ja sam to brojala svaki dan iz nekog razloga, ne znam, valjda mi se to sviđalo, i ja sam bila sretna kako sam ja veliku količinu novca skupila. I to je zaista bila jedna poprilična količina, jer kažem, nisam ja to imala potrebu trošiti. I onda u jednom trenutku ja otvaram ladicu jednog dana i ja pogledam, a tamo samo sitni novac, ono minimalno nekakve kovanice i nešto jako, jako malo, tipa da sam možda mogla otići kupiti sebi čokoladu, dakle nešto jako malo u odnosu na onu količinu koju sam ja spremila. Ja naravno pitam mamu i tatu gdje je nestao moj novac, oni kažu oni uzeli jer im je trebalo nešto, išli su kupovati perilicu za rublje i trebao im je nekakav tamo polog i njima je to nešto falilo u tom trenutku i oni su pokupili tu jednu popriličnu količinu novca, onda možete misliti koliko je to bilo kad je to bilo za taj nekakav polog u tom trenutku. Oni su to meni uzeli bez pitanja. Dakle, mene je kao dijete, ja sam tad imala možda 4 godine negdje, jako izbezumilo kako su oni mogli uzeti moj novac bez pitanja koji sam ja pospremila. E sad naravno, pazite, dijete od 4 godine ne razmišlja da su oni vrlo vjerojatno tu veću količinu novca meni i dali. Ne samo oni, nego neki drugi članovi obitelji i sve je to u redu. Ali mene je to jako naljutilo. Jer sam osjećala da su oni trebali mene pitati, odnosno, a oni naravno nisu imali nikakvu potrebu pitati dijete od 4 godine da uzmu taj novac. Dakle, to je nekako ostavilo traga na meni, ja sam poslije razmišljala kako ljudi se neće odnositi fair prema mom novcu i ja sam dosta dugo imala potrebu taj svoj novac poprilično zaštititi, odnosno nisam baš voljela
to negdje onako stavljati na dostupna mjesta, a opet s druge strane sam kupovala i poklanjala jednako kao i u djetinjstvu. Tako da sve to nešto ostavlja nekakve tragove i mi imamo određena zamjeranja. Tako da sam ja recimo jedan duži niz godina njima zamjerala kako oni rade stvari bez mog dopuštenja. A ja sam mislila da moram dati tu svoju nekakvu potvrdu. Dakle, i danas se ja volim s ljudima dogovoriti oko stvari, dakle moguće je sve, samo je bitno da se mi oko toga dogovorimo. A one ljude koji rade bez dogovora, nekako ne prihvaćam baš sa zadovoljstvom i to je ostavilo nekog traga na mom ponašanju. Ja ne znam što se vama događalo, nekom će ova priča s ladicom izgledati jako smiješna, mene je to poprilično uzrujalo, svatko ima svoja iskustva i svatko zna kako je vama bilo kad je riječ o novcu. Neko će reći ja nisam imala za neku igračku koju sam htio ili ja sam želio to i to, roditelji mi nisu mogli priuštiti i možda imate nekakve doživljaje vezano za to. Ja se sjećam isto jednog događaja koji meni isto nije bio ugodan, a to je da sam trebala kupiti poklon jednoj prijateljici s kojom nisam baš nešto bila posebno dobra, ali ona je mene zvala na rođendan i to je bilo neko ljetno vrijeme i mi smo bili u nekoj poklon galeriji. Ja sam htjela kupiti njoj nekakvu igračku koja se meni svidjela, međutim ta igračka je bila poprilično skupa i u tom dućanu sam ja rekla da je ovo recimo ono lijepo, međutim mama kaže to je skupa, sam rekla pa dobro, međutim ona nekako valjda je bilo neugodno pred prodavačicom da ne kupi to što sam ja rekla, sad je to njen problem u odnosu s novcem. I poslije je bila na mene jako ljuta zašto smo mi kupili tu skupu igračku, a ne tu nekakvu drugu. Sad, što je to isto bila stvar? Moguće je da sam ja htjela ovoj prijateljici, koja je trebala biti neka možda nova prijateljica, htjela kupiti neki poklon s kojim bi ona bila zadovoljna, što je pitanje isto tako nekog dokazivanja ili slično, dakle u toj nekakvoj dječjoj dobi. A s druge strane, moja mama u tom trenutku nije cijenila moju velikodušnost, odnosno naravno da je njoj bio problem što je to poklon koji možda nije bio odgovarajuće vrijednosti za to nešto što se planiralo činiti, odnosno taj rođendan. Tako da, puno puta će nam ljudi reći da nešto radimo pogrešno i znam da je ona bila jako ljuta. I sad vi pazite, dakle, imate situaciju da nešto kao dijete hoćete nekom pokloniti jer hoćete nekog razveseliti, a s druge strane odrasla osoba je ljuta zbog toga što vi to činite. I onda možete upit koje kakve obrasce vezano za novac kada je riječ o skupim poklonima, kada je riječ o skupim stvarima. I onda možda nećete sebi htjeti nikad pokloniti nešto jako skupo zbog toga, ili možda drugim ljudima nećete poklanjati darove koji su odgovarajuće vrijednosti jer su vas nekad u djetinjstvu naučili da se mora biti skroman oko toga ili da nije vrijedno razmetati se s nekim velikim poklonima ni nekim stvarima. Dakle, nije vaša pogreška ako ste imali nekakva iskustva. Ja sam namjerno podijelila s vama ova dva iskustva koja nisu ništa sad predramatična, ali su na meni ostavila trag jer se sjećam jednog i drugog, a bila sam poprilično mlada, odnosno jako mala kada se to dogodilo. Dakle, svatko od nas, a posebno ako je riječ o nekim težim iskustvima i nekim gorim stvarima, ako su vam govorili, ne znam, da novac zarađuju samo prevaranti, da samo neki ljudi koji su mimo zakona imaju dovoljno novca, da novac kvari ljude, da je novac izvor sveg zla, da je novac proklet, da su ljudi uvijek u problemu s novcem, da novac negativno utječe na obitelji, da novac, ne znam, će posvađati članove obitelji, da ako imate novce da će drugi biti zavidni pa će vas možda i opljačkati i slično. Dakle, recimo znam s bakom neku priču gdje je njen pokojni otac bio opljačkan i nažalost pretučen zbog, na kraju mislim čak i umro zbog toga što su neki ljudi znali da ima neku veću količinu novca dok se on negdje vozio, mislim onim konjskim kolima u to vrijeme, jel? I napravili su mu veliku štetu i ona je to prepričavala. Dakle, kao u principu situaciju, ako negdje nešto imaš, naći će se neki ljudi koji će to shvatiti, napravit će nešto loše i na kraju nećeš imati ništa. Pa onda imate ono, da Bog da imao pa nemao, pa ako imam sada, postoji stalni strah hoću li imati u budućnosti i slično. Mnogi ljudi su upravo u tome, dakle, koji imaju jako puno novca i koji su poprilično bogati i žive u obilju, oni su u stalnom strahu hoće li u nekoj budućnosti moći zadržati standard života koji im se sviđa, odnosno hoće li taj standard života moći zadržati za nekakve ono buduće situacije koje će biti nepredviđene i koje će možda biti nekakav rizik koji će se dogoditi. Dakle, sve to nešto je naš odnos prema novcu. Prva stvar koju sam već bila spomenula, to je da se morate pomiriti da ste imali neka iskustva. Pokušajte vidjeti otkud vama dolaze uopće neke vaše ideje o novcu. Možda su došle iz obitelji. Možda vam je netko to rekao, a vi to poslije uopće niste propitivali. Možda ste neke stvari upili i mislite da su oni istina, a uopće nisu istina, nego samo vrijede u nekim okolnostima koje je netko doživio i to je prihvatio i shvatio kao istinu, prepričao
svoje djeci, svojim unucima i mi se toga držimo kao da je to nešto što je univerzalna stvar, a nije. Dakle, svatko od nas iz iste situacije može doživjeti različite zaključke. I ako imate čak i brata i sestru, vrlo vjerojatno vi vaše obiteljske okolnosti i situaciju vezanu za novac niste i nećete shvaćati isto. Bez obzira što ste bili u istoj obitelji i bez obzira što ste možda doživljavali slične stvari, vi njih ne morate percipirati na jednak način. Ali se sjetite što se događalo i prije svega prestanite sami sebe mučiti s tim odnosom prema novcu. Najbolje stvari će vam se dogoditi u odnosu prema novcu kada postanete ležerniji i kada o njemu prestanete misliti na tako intenzivan način koliko mislite, ako mislite. Vi koji ne mislite, jer ste već riješili svoj odnos prema novcu i on vam stiže u količinama koje su vam dovoljne i svaki dan imate barem jedan novčić više od onoga što vam je potrebno, onda vam čestitam jer ste izgradili dobar odnos prema novcu, jer ste osoba koja zna kako funkcionirati, ono, znate kako funkcionira i energija novca i znate zakonitosti vezano za novac i sigurno ćete i u budućnosti moći to razvijati još bolje i više, odnosno moći ćete živjeti u obilju koje vam i pripada. Za sve druge je potrebno da vidite otkud to dolazi i naravno nađete načina kako da to mijenjate. Živ čovjek može sve promijeniti, može promijeniti svoje stavove, može riješiti svoje blokade i uvjerenja, za sve postoji način. Ako su vam potrebne individualne konzultacije vezano za to kako recimo zarađivati radeći ono što volite ili općenito želite rješavati neke stvari vezano za vaš otpor prema novcu i prema konkretnoj plaći i naplaćivanju svojih znanja i vještina, možete mi se javiti na elvira@filax.hr. Konzultacije su još uvijek 2 plus 1 gratis, dakle 3 sata konzultacija su ukupno 500 kuna umjesto 750 kuna. Konzultacije se održavaju online, dakle možete iz udobnosti svog doma kad god se uključiti, odnosno kada se dogovorimo za termin. Hvala vam puno što pratite moj YouTube kanal, nadam se da vam je ovo bilo korisno i zanimljivo. Ako je, ja vas ljubazno molim da se pretplatite, a vi svi koji ste već to učinili, koji ste se pretplatili, puno vam hvala što mi pišete i puno vam hvala što komentirate. Tu sam i dalje za vaša pitanja i za sve ono što vas može zanimati vezano za poslovni i osobni razvoj. Uživajte u večeri.